Iskoristite ovo vrijeme dok ova biljka lista i cvjeta da napravite još neki pripravak jer zaista vrijedi. Ova biljka je bomba vitamina. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Današnja tema je kako napraviti začinsku so od medvjeđeg luka, srijemuša ili zrimuša, u zavisnosti kako se gdje zove. Sve o ovoj biljci, o njenoj ljekovitoj vrijednosti možete pogledati ako kliknete na link gore. U jednom videu sam također pokazala kako se pravi pesto od medvjeđeg luka. O ljekovitoj vrijednosti neću ovaj put, ali zaista želim da naglasim sad dok ova biljka lista poslije cvjeta možete iskoristiti sve njene dijelove, ali ono što je najvažnije i što je najbolje su njeni listovi. Zato ću ja danas napraviti ovu začinsku so uz pesto, a ja vjerujem da ću poslije još pokazati par drugih načina kako se može ova biljka iskoristiti i poslije naravno upotrebljavati. Ovu biljku je najbolje koristiti dok je svježa. Ima nekih načina gdje se suši, gdje se kuha, ali opet želim da naglasim da je najbolje da se koristi svježa. I zato ću ja danas napraviti ovu začinsku so od listova, ali ih neću sušiti, nego ću ih jednostavno staviti u tegle i u frižider i onda se mogu koristiti. Imate so koja ima miris medvjeđeg luka, a uz to imate naravno i nešto što je ljekovito, čim možete začiniti ostala jela. Prvo što se treba uraditi je da se naravno listovi operu, osuše. Ja sam to uradila u ovoj jednostavno posudi za sušenje salate. Međutim, opet listovi ostanu malo vlažni, pa sam ih onda još tu vlagu pokupila sa salvetom, jer je bolje što se više vode uzme te vlage, bolje je poslije da su u stvari pokupi ono dobro, ono što je dobro u listovima, a ne jednostavno vodu kojom smo prali listove. Znači ja ću ove listove sad isitniti i onda ću vam pokazati kako ću ja to napraviti. Ja bih sad ovo mogla isitniti u onoj mašini, međutim ja ću to uraditi u avanu. Količina koju uzimamo, to jest omjer koji uzimamo je otprilike 1:1 što se tiče volumena. Međutim, ne što se tiče težine, nego što se tiče volumena. Međutim, ja to mislim da svak treba uraditi onako kako želi. Naravno, ako želite neki jači okus medvjeđeg luka, stavit ćete više medvjeđeg luka, ali za konzerviranje je dobro naravno da je određena količina soli tu i onda ako tu smjesu držimo u frižideru, ona može biti par sedmica i ja ću ovaj put tako napraviti. Znači ovo ću isitniti prvo u avanu i onda dodati so. Ja sam sad prvo ovo malo izgnječila i sad ću dodati so. Postoje različiti načini kako se ova začinska so pravi sa medvjeđim lukom. Ovo je prvi način koji želim pokazati. Koju so koristimo? Možemo uzeti bilo koju so od one soli s kojom kuhamo ili recimo ovu morsku krupnu so koju ću ja sad uzeti. Može se uzeti i ova isto krupna so. U zadnje vrijeme ima tih različitih
vrsta soli, međutim to u suštini nije toliko ni važno. Čitala sam da sve to što kažu himalajska so, da je u suštini so, tako da je, ja mislim, svejedno koju so uzimate. Znači ja ću uzeti ovu so i pomalo ću dodavati. Sad će meni ova so, krupna so, pomoći da ja lakše u stvari isitnim ovaj medvjeđi luk. Neću dodavati sve odjednom, nego pomalo. I evo, ovo je sad gotovo i sad možemo jednostavno ovo staviti u galon. I ovo je sad gotovo. Ovo je naravno jedan dio, treba napraviti još jednu turu da bi bila ova tegla puna kad već pravim, ali kad ovako stavite u teglu onda jednostavno još malo pritisnuti tako da ne bude ovdje nikakvih šupljina i imate začinsku so, ima fantastičnu farbu, boju. E sad, pitanje je, kao što sam rekla, ko koristi ovu krupnu so, ja volim ovu krupnu so i često je koristim. I evo, ja sam isitnila i ovaj medvjeđi luk. Za sve one koji želi da im ovaj medvjeđi luk bude zaista sitan, bolje da uzmu mašinu. S avanom ide prilično teško i u stvari ne tako teško koliko sporo. Zato svi oni koji žele da im je ovaj medvjeđi luk jako sitan, bolje uzmite mašinu. Dovoljno je da pritisnete 2-3 puta da je već to super usitnjeno. Ja nisam uzela puno ovog medvjeđeg luka. Kod mene kiša pada. Zato sam samo uzela onoliko koliko mogu da vam pokažem. A dok kiša stane, ja idem ponovo vani da završim ovo i onda sljedećih dana će biti sigurno puno češće ću se baviti ovim medvjeđim lukom i pravljenju pripravaka. Što salate, što ove začinske soli. Ovu biljku treba iskoristiti još dok je ima. Jer ovo vrijeme za čas prođe. Tokom zime se, naravno, u nedostatku svježeg voća iscrpi organizam. Naravno, ono što mislimo da je svježe, što kupimo, što pređe hiljadama kilometara, to nije niti zdravo, niti je svježe. Tako da tokom zime organizam oslabi i sad je krajnje vrijeme da ga ponovo oporavimo i dovedemo u red. Ja se nadam da će nekom od vas pomoći, u stvari da će se neko odlučiti napraviti ovu začinsku so. Mogu vam reći da fantastično miriše. I ako bude tako mirisalo u jelima u koje ovo budem dodavala, bit će perfektno. I to je bilo sve za ovaj put. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.